Mišu doći van. Neću, Maco, neću van. Iskrep ću ti oči. Potražit ću rupice. Ja sam nikad. Otvorite! Otvorite! Matić! Pričamo okolo čuljeva. Aj, Kiki! Samo vjeruj u sebe! Puno mi je draže kad imamo tjelesni vani, zato što možemo trčati, glasno se smijati i glasno govoriti da nas učiteljica ne stišava. Ja se zovem Nema, volim jako puno tjelesni i zato jer volim jako puno igrati nogomet i košarku i tako. I hodnik je malo premali, pa nema baš dovoljno mjesta. Na podu je beton s točkicama, crne boje, prostor je rozi. Prostor u kojem se održava nastava iz tjelesne i zdravstvene kulture, evo može se vidjeti tu iza mene, znači to je hodnik koji se nalazi znači, u središtu naše škole. Nažalost, baš je na takvom mjestu da je okolo okružen znači, učionicama, računovodstvo je iza, kabinet znači, od pedagoginje, tako da što se uvjeta rada tiče baš i nisu najbolji. 1, 2, 3, 4, 5, 6 metara ovako i kad mjerimo ovu stranu, znači to je otprilike isto tako, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači 6 pod 6, 36 kvadrata je ovaj prostor na koji se trenutno radi tjelesni, s tim da učitelj koristi i prostor hodnika gdje postoje opasnosti da učenici zapnu u radijator, u ove prostore za odlaganje papuča, a što baš i nije primjereno, ali evo, snalazi se i to jako uspješno radi. Ja sam Karolina Šok i idem u 5. B razred. Bila sam na utrci povodom Dana grada Križevaca i bila sam 3. među učenicima 5. razreda. Jako volim trčati, a pošto nemamo dvorane, kad vani pada kiša, moramo biti u hodnicima, a hodnici su jako uski, ima puno radijatora i cipela i prije 2 godine se dogodilo da je učenica pala i da je napukla ruka i morala je nositi gips. Godišnji plan i program ja sam izrealizirao evo, ove godine i tako ovih prijašnjih godina, tako da sam znači, ostavio stvari znači, koje se mogu raditi u tom zatvorenom prostoru. To su otprilike znači, nekakvi gimnastički elementi, znači, od stojeva na rukama, koluta naprijed, nazad, raznih kotrljanja, od preskakanja vijača, balans daske, znači neke stvari koje se uglavnom znači, rade u mjestu, bez puno kretanja, znači to uglavnom radimo u tim hladnim zimskim mjesecima. Također, znači od sportskih igara jedino možemo igrati stolni tenis, evo na svu sreću imamo 2 dobra stola u školi, tako da od sportskih igara za vrijeme zimskih mjeseci i lošeg vremena možemo igrati znači, stolni tenis, badminton, dok od sportskih igara, znači košarke, nogometa, rukometa, nastavnih tema jedinica koje imamo, to sam ostavio znači, za tople mjesece, tako sam znači, rasporedio godišnji plan i program. Evo sad su na kraju krajeva sad su ti mjeseci i sad smo puno više vremena provodimo vani, djeca su normalno sretnija, više slobode ima, više kretanja, opušteni su oni i ja na nastavi, tako da kažem, evo svi skupa jedno čekamo da dođe dvorana da možemo raditi u normalnim uvjetima. I sad ćemo još jedan se zamijeniti na način da budimo tiho, jer je nastava. Dalje smetamo pažnju, molite, tiho, Bruno. Zbog prostornih uvjeta ne možemo izvesti mnoge igre koje su življe, jer ovdje imamo veoma mali prostor pa postoji opasnost da bi se djeca ozlijedila. Zatim kad izvodimo štafetne igre dolazi do problema galame jer djeca jako teško se uživa u igru
a uz to budu tiho. Tako da moramo stalno ih upozoravati, budite tiši, morat ćemo otići iz prostora za vježbanje ako smetamo ostalim učenicima koji za to vrijeme imaju sat i uče tu predmete svoje koje moraju odraditi dok mi galamimo. Također do problema dolazi učestalo prolaženje kroz hodnik, ali eto, moji učenici i ja uspjeli smo to nekako sporazumno dogovoriti, znači da pod satom se ne ide, na WC ako baš nije potrebno. Evo i učitelji imaju na kraju krajeva isto tako razumijevanja. Svi znaju koji je to problem i koliko moramo biti koncentrirani na toj nastavi, tako da stvarno se ne mogu u zadnje vrijeme žaliti. U početku je to bilo malo i učenici su na WC išli pa onda ometaju, pa prolaze, znači i djelatnici škole, ja znam da neko nekad mora otići po nešto u zbornicu ili do ravnatelja hitno ili nešto. To je sve u redu, ali velim, evo u zadnje vrijeme baš sam dosta primijetio da stvarno ima dosta tolerancije što se toga tiče i u zadnje vrijeme nema problema. Što se tiče opreme, znači za samu nastavu tjelesnog, kažem, za van nema puno problema, van imamo i koševe, golove. Evo, nedavno sam lopte dobio isto od kolege od ženskog rukometnog kluba, nekoliko rukometnih lopti koje su njima bila viška, tako da evo, snalazimo se na sve moguće načine. Evo imamo konkretno kozlić, koji ja isto tako pretpostavljam, iskreno nisam se raspitao, ali po mojoj procjeni isto je star 30 godina sigurno, ako ne i više, švedski sanduk koji su evo baš danas otišli na tapeciranje, znači preslačenje nove kože, tako da evo, napokon ćemo dobiti, neće biti novo, ali ipak će biti puno više za koristiti nego što je bilo do sada. U gradnji dvorane se priča, barem kako ja znam koliko radim ovdje od 1997. godine, a škola je izgrađena 1964. godine, odnosno otvorena je tada, građena od 1961. do 1964. Tko je kriv zašto naša škola još nema sportske dvorane, teško je reći. Prvenstveno moramo znati da je naš prostor relativno siromašan. Međutim, pravi krivac je sustav koji ne određuje prioritete i kriterije za izgradnju školske infrastrukture, pa tako i školske sportske dvorane uz osnovnu školu Sveti Petar Orehovec. Da postoji sustav, ja mislim da bi mi već dobili. Takve građevine rade uglavnom po političkim vezama, odnosno po tome tko koliko uspije progurati koji projekt, a ne po potrebi. Ja mislim da dok će se dvorane graditi, da će ja onda već biti tata. Moje dijete možda biti u toj dvorani. Mišljam dvoranu tako da je velika, da ima puno lopata i da bude imalo strunjača novih, kozlić, da bude dobar. Ja zamišljam dvoranu tako da imamo koševe velike, da je na podu parket. Kada bi na podu, znači ovog hodnika u kojem je beton bio parket, ili kada bi imali više strunjača, evo ja sad sjedim recimo isto na strunjačama, to su strunjače po mojoj procjeni vjerojatno stare 30-40 godina, znači možete zamisliti kakvom su ono stanje, imamo samo 5 strunjača, znači kada bismo imali ili 10-ak strunjača novih ili u najboljem slučaju kada bi tu bio parket, sigurno da bi i sigurnost učenika bila puno veća, znači sa puno manje opasnošću da se učenik ozlijedi. Ja sam cijelo svoje osnovno školovanje provela u ovoj školi i isto smo imali tjelesnu i zdravstvenu kulturu u hodniku u kojem imamo i sad, samo što je onda prostor bio veći i mogli smo više toga napraviti nego što se sad može napraviti. Manjen je zbog toga jer je napravljen arhiv u kojem se čuvaju dnevnici, imenici škole i tako. Po mojem mišljenju žalosno je to što zakon ove države vodi brigu o starim papirima, a ne o nama učenicima koji radimo tjelesni na betonskom hodniku u nikakvim uvjetima.